Prije nekoliko dana uhićen je predsjednik SDSS-a Topusko, Dragutin Ćelap. Sada ima 70 godina, znači kada je imao 35 godina, uhićen je zbog toga što je učinio zločin u Gvozdu protiv civilnog stanovništva 1991. godine. Znači, on je bio jedan od onih koji su rušili Hrvatsku državu, koji su ubijali Hrvate i htjeli stvoriti veliku Srbiju. I sada se njegov mentor Milorad Pupovac javlja nakon mnogo poziva na mobitele se nije javljao i kaže Pupovac da je on jako iznenađen. Milorad Pupovac nije iznenađen, on štiti cijelo ovo vrijeme, znači štiti te zločince. Nije taj Dragutin Ćelap prvi i zadnji. Ima njih još koji žive u Hrvatskoj, koji su dobili sve privilegije od Hrvatske države, od toga da su dobili obnovljene kuće, stanove, dobivaju velike poticaje za ništa. Sada će i Hrvatska država davati i poticaje za seoski turizam na području Dalmacije, Dalmatinskog zaleđa. I to vam nije slučajno. Znači, hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, sada Pupovac je iznenađen, a u stvari svake godine, već 15 godina, u Srbu slavi zločine nad hrvatskim narodom i to mu ne smeta u Srbu i dovodi četnike iz Beograda koji na beogradskim medijima pljuju po Hrvatskoj državi i kažu kako su oni proterani iz njihove Republike Srpske Krajine. Znači, hrvatske narode, Hrvatice i Hrvati, pozivam državno odvjetništvo koje je uvijek bilo na njihovoj strani, sada je novi državni odvjetnik Turudić, da se počne istraživati zločini nad hrvatskim narodom i da ih se krene procesuirati. Jer zločin je zločin. Zločin nikad ne zastarijeva, a doći će dan kada će i Pupovac odgovarati pred sudom, hrvatskim sudom, za sve ono što je radio. A ja imam i dokumentat da je i on bio u agresiji na Hrvatsku državu. Imam njegov zapisnik, njegov dokumentat na koje se Hrvatska došla nakon Oluje. Znači, hrvatske narode, Hrvatice i Hrvati, moramo pobijediti ove veliko Srbe koji danas vladaju Hrvatskom sa našom petom kolonom, sa onima koji su pobjegli iz Hrvatske, bili ratni dezerteri, kao Plenković, Milanović, Primorac, ima takvih još dosta, a danas gaze sva braniteljska prava, gaze dostojanstvo branitelja, napadaju Barjak Hosa i naš pozdrav s kojim smo branili Hrvatsku za dom spremni, ali zato dozvoljavaju da se po Zagrebu, po centru Zagreba, po Splitu mogu vijoriti zločinačke oznake zastave Jugoslavije s petokrakom krvavom zvijezdom. To su slobode kada je petokraka zvijezda u pitanju. Kada je 4S u pitanju, onda Pupovac kaže da se to ne može kažnjavati u Hrvatskoj, ali kada su oznake s kojima smo branili Hrvatskoj, onda je drvlje i kamenje, onda je napad iz svih oružja i onda pišu se prijave, kazne od 700 do 4000 eura. Moramo tu bandu komunističku, velikosrpsku, bolševičku, jugoslavensku smijeniti sa vlasti i ja se zato kandidiram za predsjednika Hrvatske da prvi puta od samostalnosti Hrvatske od 90. bude predsjednik
branitelj, dragovoljac, domoljub, a ne uvijek Jugoslaveni, komunisti, bolševici. Znači na mjestu predsjednika Hrvatske države. Idemo se boriti i moramo se boriti, hrvatske narode. Bez borbe nema slobode.